I sad kad vidimo sve te izazove, ne, po vašoj procjeni kako će se stvari razvijati sljedeće 2-3 godine, što nas čeka? Ja sam duboko uvjerena da će se hrvatska nacija najprije kroz pojedince, pa onda kroz već sve češće i sve učestalije i sve veće grupacije mladih ljudi vratiti na Božji put. To je već, smjernice su jasno pokazane i ta ljubav vrvi, ja kad vidim mlade kako su redoviti na misama, kako su na putu obraćenja ako nisu bili prije toga vjernici. Znači ja vidim da hrvatski narod ima nevjerojatan potencijal u tom duhovnom rastu doživjeti još jedan eksponencijalni rast. To prije svega vidim i tu se moramo ogledati o mlade. Dakle, mladi nam moraju biti vječita inspiracija, a mi koji smo već u zreloj dobi da možemo neke stvari mijenjati, nemamo pravo mirovati. Onaj koji ima više talenata, više spoznaja, više platformi za djelovanje, nema pravo ih koristiti u svrhu osobnog interesa, nego ima obvezu i moralnu i bilo koju drugu te svoje sposobnosti, mogućnosti i prilike iskoristiti maksimalno za dobrobit cjelokupne zajednice. Nije dovoljno govoriti ajmo raditi politike kako bi našoj djeci bilo dobro. To je totalna mantra koja je promašena i zastarjela, jer ako mi nećemo danas svojoj generaciji osigurati dobre standarde i promjene u smjeru koje su nama važne, i vratiti Hrvatsku na taj smjer blagostanja i Božjeg puta, onda se to neće dogoditi nakon nas. Vidjeli smo da je to uvijek bezuspješna politika koja se referira samo na generacije koje dolaze. Ne, danas kreni. Aj pokaži svojim primjerom. Dakle, tu moramo biti odgovorni, na taj način odgovorni, da iskoristimo sve što nam je Bogom dano, da napravimo boljitak u užoj, široj zajednici, pa na posljedku i u državi. Što se tiče nekakve projekcije 2 do 3 godine, ovo sve što ste nabrojali, neću ponavljati jer je fakat onako ubija u pojam, čovjek će reći kako je depresivno stanje. Ja ću samo nadodati da puta 2 ili puta 3, negdje i puta 100 je stanje u zemljama svijeta Europske unije za koje smo govorili ili još uvijek govorimo da su obećane zemlje i da su prosperitetne. Kod njih je gore stanje. I ja sam uvjerena da će slijediti jedan veliki val i povratka u Hrvatsku. Uvjerena sam u to, ne zbog velike sposobnosti ili unatoč nesposobnosti vladajućih, nego naprosto zbog lošeg stanja u tim drugim državama. To su neke projekcije koje ja vidim i mislim da je govoriti o bilo kakvim promjenama u bilo kojem smjeru, a ne krenuti od samoga sebe, da je to osuđeno na propast. Svako od nas ima svoj kutak gdje sam za sobom, neka se preispita. Što znam, što mogu, što radim, što propuštam učiniti. Gdje sam grešan, što mogu popraviti i na koji način sebe dovesti u red, pa na taj način taj red i taj mir širiti na okolinu. Ne dopuštati da nam se nameću apsolutno nepostojeće teme, svađalačke, nego ih samo zaobići, kako moj prijatelj kaže, kao kajak na divljim vodama, samo zaobići i usmjeriti se ka onome cilju koji je nama zadan.